Zemlja i Sunce se privlače gravitacijskom silom. Pitanje, zašto onda Sunce ne pada na Zemlju, niti Zemlja na Sunce, već Zemlja oko Sunca kruži? Pogledamo pokus nakon kojega će nam sve biti malo jasnije. U pokusu ćemo metlom natjerati loptu da se giva po podu po kružnici. U fokusu čovjek koji gura loptu je Sunce, a lopta je Zemlja. Vidjeli smo, ako stanemo u središte kruga, loptu lagano udaramo prema sebi i ona ide u krug. To je zato što lopta zbog tromosti želi ići po pravcu, ali joj sila skrene prema središtu. Zato ona promijeni smjer pa želi ići po novom pravcu, a mi opet ponovo krenemo silom prema središtu. Kada Zemlja ide oko Sunca, to se događa u svakoj točki putanje. U stvari, uvijek kada vidimo da neko tijelo kruži, uzrok je neka sila koja ga vuče prema središtu kruga i tako ga skreće s pravocrtne putanje, pa se svaka takva sila zove centripetalna sila u prijevodu sila koja vuče prema središtu.